Želimo vam mir i dobro na početku još jedne emisije Kerigma Vjera i djela. U idućih 30 minuta donosimo vam ove teme. U evanđeljima slušamo prispodobe, koje je njihovo značenje. Razmišljamo sa stalnim suradnikom fra Marijom Knezovićem. U župi svetištu Svetog Ante na Humcu kod Ljubuškog obilježen blagdan sveca cijeloga svijeta. S konferencije Hrvati BiH demografska stvarnost predložena zajednička akcija crkvenih, akademskih i političkih aktera na poboljšanju demografskih trendova. Kardinal Josip Bozanić zaredio 17-oricu đakona, pozvao mladomisnike da budu graditelji zajedništva i jedinstva. Titulu prvaka na 15. završnici Katoličke malonogometne lige odnijela ekipa iz župe Svetoga Ilije Stolac. U evanđeljima često slušamo prispodobe. Zašto se Isus koristi njima i koje je njihovo značenje? Razmišljamo između ostaloga sa fra Marijom Knezovićem, našim stalnim suradnikom. Fra Mario, dobro nam došli i ovoga tjedna u emisiju. Idemo u razmatranje. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek bio hvaljen. Evo, prorok Ezekijel preko priče o stablu cedra i mladici govori što će se u budućem naraštaju dogoditi. Što to on predviđa? Pa kao i svaki prorok, dakle svaka proročka ima svoju, recimo tako, zakulisnu igru, jedan mali skroviti dio, to je navještaj, to je proročanstvo. I onda sam danas baš gledao zašto cedar. Mm-hmm. Cedar je jedan jako visoko deblo, 40 metara naraste, promjer mu bude oko 2,5 metra i taj cedar je jako izdržljiv. Od njega se u tom, pogotovo libanonskom kraju, on je simbol Libanona i tog dijela, ima čak i turski cedar. I od te cedrovine je građen i Salomonov hram, dvor i sve to skupa. I sada Ezekijel govori da će upravo tog cedra, koji je simbol čvrstoće, grandioznosti, on ima čak i mitsku dimenziju u tome narodu, e od njega će s vrha njegova, dakle s najvećega vrha, uzeti 7 mladica i on će posaditi na jednoj uzvisini, od nje će se donijeti brojne stabljike, razgranaće se, i svi će se moći po tim granama skloniti od pogibelji, od opasnosti, od sunca i tako dalje. Naravno, ovdje je ovo slika onoga što će se dogoditi po Isusu Kristu. Mi znamo da se Isus rađa iz loze, iz potomstva Davidova i tako dalje. Sve se to razgranalo i svi ti narodi, svi se mi možemo skloniti, okrijepiti, očuvati od pošasti, propasti pod skutima Isusa Krista. Ispod njegovog križa za svakoga je bilo mjesta. Na toj uzvišici gdje je on razapet. A danas evo i u okrilju Katoličke crkve i u okrilju Isusove blizine svi mogu naći svoju okrijepu, svoju utjehu, svoj hlad, jer to je taj simbol cedra, a Isus je onaj koji je nepokoran i koji će ostati do kraja vjeran, neslomljiv. I to kaže se ovdje da će davati onima koji su usahli život, a nekima koji izgledaju zeleni, oni će zapravo usahnuti. To je ta nada i slika koju prorok Ezekijel upravo nama izražava. Idemo sad malo i kod Pavla. Pavao u poslanici Korinčanima kaže, jer svima nam se pojaviti pred sudištem Kristovim da svako dobije što je kroz tijelo zaradio, bilo dobro, bilo zlo. Dakle, evo, nitko neće onda umaći ove presudi. Pa neće sigurno. Evo vidimo kako danas ove zemaljske presude i postupci završavaju u biti. Tresla se brda, rodio se miš, svaka gotovo takva presuda. Možemo listom, nažalost, tako reći. Nitko ni za što odgovora, ni kriv nije. Ali ovdje kaže Pavao, doći će dan kada će netko, a to je Bog, podvući crtu i svi ćemo dobiti pravedno. I to vidite ovdje što smo kroz tijelo zaradili. Dakle, vidite koliko je to tijelo sklono da nas odvede u tim požudama na put propasti, put grijeha, put razvratnog života, da će biti tako kršene Božje zapovjedi i onda ćemo biti pred Bogom osuđeni. Zato Pavao poziva ljude, pazite kako živite. Nemojte biti kao pogani. Jednostavno, mi moramo znati da će doći trenutak u kojem moramo istinu izgovarati. To je trenutak umiranja. I bilo bi najdivnije nekada kada bi se mogla dobra knjiga napisati,
tih predsmrtnih osjećaja, predsmrtnih izričaja koje mnogi ljudi govore, za mnoge, nažalost, kasno. Mi vjerujemo da i tada mnogi uspiju pronaći put do Isusova milosrđa, ako se kaju, ako ga traže. I nedavno baš čitam jedan pisac, Milner, on je kazao da bi najviše u životu od svega želio sljedeće. Da se uspije pokajati u pravoj vjeri. Da je to najznačajnije za čovjeka dok je živ. Uspjeti se pokajati ispravno i to u pravoj vjeri. Ne u nekoj tamo vjeri koja ne može donijeti spasenje, nego pokajanje, ali u pravoj vjeri. U evanđelju se susrećemo s Isusom, odnosno Isusovim pričama koje se zovu prispodobe. Što su to je prispodobe i koliko su one doista evo, važne? Pa vrlo su važne. Dakle, kada uzmemo sve ono što Isus govorio, više od trećine, dakle više od 30 i oko 35% onoga što Isus svega rekao, stalno je govorio kroz prispodobe. To su male Isusove priče. Ima ih oko 40-ak koje je Isus izgovorio. Vidimo kako Isus želi na sve moguće načine, u tom formatu, u toj formi, ispričati suvremenom čovjeku svoga doba, a to znači našega doba, da ne bi se slučajno dogodilo da ne razumijemo, da ne shvatimo. Isus nikada nije htio biti dvosmislen, nije htio ostaviti ljude u neznanju. Tumačio je čak i svoje izjave, upravo kroz ove priče. Rekao bi jednu tvrdnju, a onda bi naveo primjer iz konkretnog života. Zato su od prispodoba imamo jednu podvrstu, to su takozvane parabole, usporedbe. Parabole su zapravo detalji iz nekih događaja, iz nekih života koje Isus priča kako bi nama približio da je naš život sličan tome. Evo, ovo je važno i kad mi evo ovdje govorimo, možda smo trebali, Dragane, možda više priča koristiti kroz naše emisije, da budemo što jasniji, što bliži našim gledateljima, slušateljima i tako dalje, ne moreći se s onim kako je to neki dječji govor. Ne, ako Isus kroz priče, prispodobe, parabole, htio nama uprisutiti svoju poruku, ma tko smo mi to danas da se umišljamo da moramo samo kroz neke teške formate i formule teoloških traktata iznositi Božju poruku. Očito trebamo svoj navještaj prilagoditi modelu koji je Isus Krist rabio. Evo imamo ovdje i sliku, ili možemo reći čak i prispodobu u sljedećem razmatranju. Isus kraljevstvo Božje uspoređuje sa sjemenkom i sa sjemenom koje raste, spavali ili bdjeli. Što to znači? Pa evo, Isus baš kroz tu priču kaže, ljudi znaju sijati žito i kaže, evo, bacite jedno malo zrno. Pa vi ste ga bacili, ostavili ste ga, učinili ste što ste mogli. I vi možete kući spavati, možete pjevati, možete jesti, možete šta god hoćete činiti. Možete doći pa u to zrno gledati 24 sata. Ono će jednako rasti. Dakle, on želi reći da je to duhovnost. Važno je da mi prihvatimo tu klicu Božju. A onda će se Bog pobrinuti samo uz našu plodnu njivu. Da to uzraste u velike plodove, u velike kreposti koje ćemo mi donositi. Evo, zato je on u slici toga sjemena u toj prispodobi govorio da je to naš život. Da je Bog došao baciti sjeme u naše srce, a mi prihvatimo to sjeme, a Bog će se brinuti kako će ono donijeti strostruke plodove. Još ćemo malo se zadržati kod tog sjemena i to onog najmanje gorušićinog zrna. Naime, govor o gorušićinu zrnu nam uvijek govori kako od nečega tako maloga i sitnoga može narasti veliki plod. Što to znači u vjerničkom kontekstu? Pa znači to da mi ne smijemo čeznuti za velikim stvarima. Ljudi hoće odmah čudesa, odmah dokaze. To su, evo, zapravo govorili i u Bibliji često, Isusu, hoćemo da mi vidimo, hoćemo da mi doživimo, evo ako sad ustaneš sa križa i tako dalje. Ali Isus želi njima reći, ne treba puno za vjeru da ona kasnije bude velika. I kaže im, evo, gorušićino zrno, najmanje, kažu ti svih sjemenki, e ono će isto tako izrasti u veliko stablo. I ovdje se opet vraćamo na onaj cedar kojem smo govorili, dakle pod njim će se moći ljudi skriti, jer on je onaj koji će pustiti svoje korijenje i donijet će plodove. Dakle, mi smo maleni, beznačajni, sitni, ali kad se dobro ugradimo,
Kad počnemo biti spremni donositi rodove i plodove, onda će ti rodovi i plodovi biti značajni i veliki. Bez obzira na naš položaj životni, na naše životne priče, koliko smo mi u društvu prepoznati, veliki, mali, to su te naše zemaljske kategorije. Dakle, naše uistinu je prihvatiti moć Božije riječi, koja je tako, rekli bismo, malena. Ali kad ona zahvati čovjeka, ona donosi velike stvari. U svemu je tako. Mi dobro znamo kad čovjek oboli od karcinoma, raka. Jedna mala nevidljiva negdje stanica obolila ili tkivo, to treba iskorijeniti, to je opasnost. Ne može sad netko reći, a nije 20 cm, šta ima veze. Nema, na nevidljivo, mikron mali. Dakle, jednostavno je tako i u životu, iz dobra i zla. Iz mnogih malih stvari iziđu velika zla, nažalost, ali iz mnogih malih stvari, po Božjoj milosti, mogu doći velika plodonosna djela. Došli smo do kraja ovotjednog razmatranja. Fra Mario, hvala vam lijepa i na ovim upućenim riječima. Hvala i vama. U župi i svetištu Svetog Ante na Humcu kod Ljubuškog svečano je obilježen blagdan sveca cijeloga svijeta. Vjernike je u okrilju Franjevačkog drevnog humanskog samostana okupila ljubav i povjerenje prema svetome Anti. A sve je zabilježila naša Dajana Jorgić. Blagdan svetog Ante, jednog od omiljenih katoličkih svetaca, svečano se slavi diljem Bosne i Hercegovine, a posebno u svetištu na Humcu. Proslavi same svetkovine prethodi devetodnevna duhovna priprava u sklopu koje su zastupljene raznolike teme koje pokreću na obraćenje, zaokret, promjenu u životu. Devetnica je uobičajena. Obično prvi danima su naši župljani, već uočnica i sam dan su okolne župe, pa i cijela Južna Dalmacija. Ljudi su već tu pristizali od 3,5-4 sata. Mi smo bili na raspolaganju od jutra. Danas je to cirkuliralo, tako da je vrlo teško znati koliki je broj hodočasnika posjeti, jer su mi se bili od ranog jutra. Ljudi dođu, ispovjede se, pričeste, sudjeluju na svetoj misiji. Mnogi su hodočastili i pješice i tako. Devetnica je posvećena plodovima Duha Svetoga. I upravo smo onima koji su presjedali svetom mislim slavljem nastojali da obrade, potaknu, prošire tu tematiku. Plodovi Duha Svetoga koji su nam uvijek potrebni. Na svečanom misnom slavlju apostolski nunci u BiH Luigi Pezzuto u svojoj propovjedi pozvao je vjernike na obraćenje i težnju ka svetosti. Questo santo veramente Sant'Antonio. Cijelo ovo područje mi se jako svidjelo i ljudi koji ovdje žive imaju veliku pobožnost prema svetom Anti. I mi kao narod trebamo se identificirati sa ovim svecem. Svi bi trebali biti sveti Ante. Iako se možda tako ne zovemo, htio bih čestitati ovom narodu. Ovo je jako dobar narod. Vidim da se bavite i zemljoradnjom. Ja sam također iz zemljoradničke sredine, s juga Italije. Tako da poznajem tvrdoću života u poljima, a također i dobrotu naroda koji tamo živi. I vidio sam, onda gdje ima zemljoradnje, nikad se ne umire od gladi. U velikim gradovima je drugačije. I zahvaljujem se i vašoj televiziji koja prati ove religiozne događaje. Televisiva. E grazie anche per questo servizio che fate per gli eventi religiosi. Sveti Ante Padovanski preminuo je 13. lipnja 1231. godine u 36. godini života. Ovaj omiljeni katolički svetac zaštitnik je bolesne djece, pomoćnik u bračnoj neplodnosti, zaštitnik siromaha i zatvorenika, te svetac za izgubljene stvari. Hrvati Bosne i Hercegovine demografska stvarnost naziv je konferencije koja je održana na sveučilištu u Mostaru. Namjera organizatora bila je da se cjelovito i znanstveno sagledaju uzroci, činjenice i posljedice negativnih demografskih trendova hrvatskog naroda kako u Bosni i Hercegovini, tako i zemljama regije. Predložena je zajednička akcija crkvenih, akademskih i političkih aktera. Prilog nam donosi Tihomir Šutalo.
Svjesni loših demografskih kretanja, ali i brige za budućnost i opstojnost hrvatskog naroda na ovim prostorima, Sveučilište u Mostaru organiziralo je ovu znanstvenu konferenciju čiji je cilj dati odgovore i pronaći rješenja kako bi se izgradila demografska strategija opstojnosti hrvatskog naroda. Demografska stvarnost nadvila se nad nama poput kakve sjene. Dugo se ta sjena vuče, ide prema nama još i prije vremena naših očeva i majki. Sjena je to koja prijeti i od koje su generacije prije nas zazirale. Sjena je to koja prijeti danas. No upravo našu generaciju je pristigla poput kakve zle kobi i prijeti danas samoj supstanci ovog naroda. Negativni demografski trendovi problem su ne samo Hrvata, već i drugih naroda koji žive u BiH. Od posljednjeg popisa iz 2013. godine pa do danas znatan je pad cjelokupnog stanovništva u BiH. Na nedavno jednom okupljanju u Sarajevu gdje su bili strani diplomati, ja sam rekao u svu vašu zabrinutost, danas Hrvata na našu sreću ili nesreću ima 15,6, odnosno 15,7%. Iako u apsolutnom iznosu ima bar 100.000 manje nego što nas je bilo na popisu stanovništva 2013. godine. Znači isti su trendovi kod druga dva naroda i mi zajedno moramo promišljati politiku obrazovanja i politiku gospodarstva, razvoja uopće i kroz to tražiti te dodirnice. Taj proces ne može promatrati odvojeno od vrlo sličnog procesa koji pogađa i druga dva naroda, odnosno dvije druge velike vjerske zajednice u Bosni i Hercegovini. S jedne strane, s druge strane, ne može se promatrati odvojeno od pozadine, bliže ili dalje povijesne pozadine koja na sve to utječe. I treće, što je vrlo važno, a vrlo malo se vodi o tome računa na našem području, je to da svi ovi procesi uvelike ovise i o potrebi zapadnih zemalja za uvozom ljudi, radne snage i svega onoga što njima nedostaje na ovome području ima. Naime, ne znam koliko je javnosti poznato, postoje podaci i pretendiraju na to da su službeni, da je čak oko 23 milijuna ljudi iz ovih zemalja koji su nekada bile pod komunizmom preselilo se na zapad u različitim pravcima, to je uključena Europa kao i druge zemlje koje smatramo zapadom. Da su naša područja bogata, a neiskorištena, ali često i od politike zaboravljena, ukazao je akademik Jakov Pehar. Pošto radimo u poljoprivredi i oko poljoprivrede i prehrambene industrije, mogu vam reći da se tu pruža veliki prostor, ali u tom prostoru ne znamo se često snaći, pa smo vidjeli slučaj Smilja, pa evo nam dolazi maslina, dolazi nam lavanda. Ali šta se dešava? Jutros čovjek u Ljubuškom preorava 100 hektara kamenjara. Pegla ga, uređuje ga i kad je završio, došli su iz općine: gospodine, plati zemljište. Nemojte, ljudi, njemu treba dati pare i poticaj. Kupimo mu sadnice da posadi i tako redom. Lasta u Čapljini se zatvori prije 15 dana. Armature u Stocu plaču. Gospodo, naveo sam samo dva primjera. Porodiljne naknade i slične stavke su nisko na listi prioriteta u državnim proračunima, a treba nam upravo suprotna praksa. Ako me pitate za konkretne demografske mjere, prvo ću početi od činjenice da se majke, dakle trudnice i žene u porodiljskom razdoblju ne smiju kažnjavati, a one se za sad kažnjavaju zato što im se daje porodiljska naknada koja može biti, gotovo bi rekao, u nekim slučajima i duplo manja nego što su njihove plaće. Posljedice rata, neuspjeli povratak izbjeglica, denatalitet, nova iseljavanja samo su neki od razloga loše demografske slike Hrvata u BiH. Zaustavljanje procesa iseljavanja od sudbinske je važnosti za budućnost naroda koji je stoljećima na ovim prostorima. Da bi se u tome uspjelo, potrebno je voditi računa o mnogim elementima, a strateške smjernice u tom pravcu trebale bi dati ovakve stručne konferencije, a politika je ta koja ih treba provoditi. Kako reče fra Didak Buntić, onaj ko ne voli i ne radi na svojoj zemlji, oznojit će se na tuđoj. Svoje svećeničko evome izreklo je nedavno 8 dijecezanskih i 9 redovničkih kandidata u Zagrebačkoj katedrali. Kardinal Josip Bozanić pozvao je 17-oricu mladomisnika da budu graditelji zajedništva i jedinstva. Prilog je to kolega sa Laudato televizije.
Zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić preslavio euharistijsko slavlje u Zagrebačkoj katedrali tijekom kojeg je za svećenike zaredio 17-oricu đakona. Svoje svećeničko evo me izrekla su 8-orica dijecezanskih i 9-orica redovničkih kandidata. Dragi ređenici, radosna srca zahvaljujem Kristu Gospodinu koji u našoj crkvi nastavlja pozivati nove pastire, rekao je kardinal u svojoj homiliji na euharistijskom slavlju koje je predslavio u zajedništvu s pomoćnim zagrebačkim biskupima monsinjorom Ivanom Šaškom, monsinjorom Mijom Gorskim, redovničkim poglavarima, rektorom i poglavarima nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa te oko 180 svećenika. Kardinal je rekao da svaki put kada susrećemo mlade vjernike koji u punoj slobodi savjesti i s velikim pouzdanjem u Boga posvećuju sav svoj život Kristu, njegovu programu, predajući se u zajedništvu i poslušnosti crkvenim poglavarima, sasvim u službi braći i sestrama po Isusovu primjeru koji traži da najveći među nama bude kao najmanji i predstojnik kao poslužitelj, osjećamo da se tu događa nešto veliko i odlučujuće, što je svijetu i današnjem čovjeku veoma potrebno. Svećeničko zajedništvo je višega reda. Ono nastaje, mogli bismo reći, rađa se u svetom ređenju koje nas na jedinstven način suobličuje Kristu, vrhovnom i vječnom svećeniku. Stoga smo kao svećenici posebno pozvani biti službenici zajedništva i jedinstva. Ređenike je pozvao da prije svega molitvom grade jedinstvo u sebi, da se bore da njihova duša ne postane tržište otvoreno svima i svemu. Bdite nad sobom i čuvajte vrata svoga srca. Ostanite slobodni kako biste mogli prepoznati pokrete svoje duše, pravodobno reagirati na rastresenost koju svijet nameće. Osigurajte vrijeme za Boga i načine da biste tražili njegovo lice i pred njim se nalazili u tišini svoga srca. Neka vaše srce uvijek nalazi put do presvetog srca Isusova, tog vrela ljubavi neizmjerne. Uslijedio je obred svećeničkog ređenja, a na kraju euharistijskog slavlja 17-orica mladomisnika udjelili su okupljenim vjernicima prvi mladomisnički blagoslov. Prije svega je jedna velika radost i zahvalnost Bogu na ovome velikome daru i ovo je zaista nešto posebno. Već kao dijete sam osjećao nešto, ali poziv je postao jasniji tijekom škole, osobito nakon susreta mladi sa papom Benediktom. Od toga ljeta kao da su se neke stvari posložile i usmjeravale me putem svećeništva. Nešto što čovjek se evo odriče kroz život i formira za nešto, pohađa bogosloviju, fakultet i evo, kruna jednog procesa, jednog razdoblja, a sada ono još jače u Božje ruke i evo, ovo svećeništvo kao odgovor na poziv koji Gospodin upućuje na svetost, da svi zajedno možemo ga gledati u Kraljevstvu Božje. Ja sam toliko ispunjen sa tim svim, on to više želi od desetljeća, svega sam se sjetio od svog života, ja sam 7 godina stariji od njega. Od početka sam to podržavao kad nam je rekao prije ulaska, zapravo kad je bio 4. razred srednje škole, maturant i sve, svaku službu koju je dobio ovdje u crkvu, ja sam išao na te obrede i tako smo se postupno i mi kao obitelj pripremali, bile prekrasne, stvarno. Mislim da uz svo pripremanje i spremanje čovjek nekako nije svjestan svega onoga što mu se danas po sakramentu Svetoga reda dogodilo, ali znam da kada traje samo ređenje, u tih nekoliko trenutaka i tih nekoliko gesti, od polaganja ruku, od posvetne molitve, od onog prostiranja pred oltarom, zasigurno čovjek ne može ostati ravnodušan. To je to. Evo, došli smo do oltara, primili smo sveti red i u narednim tek danima će svo ono veselje i radost koje u sebi nosimo zasigurno biti podijeljeno, onda i vidljivo. Hvala dragome Bogu i doživjeli smo taj dan da smo postali roditelji jednog svećenika. Recite mi, jeste li od početka kristijana podržavali na tom njegovom životnom putu? Pa iz početka smo bili malo iznenađeni njegovom odlukom, ali on je ustrajao od prvoga dana. On je rekao, nakon 8. razreda, tata, ja idem za svećenika, idem u sjemilište Zagreb. Evo. Puno vam znači ovaj dan? Jako puno, jako. Ne mogu opisati koliko mi je srce puno radosti i veselja. Ovo nije žalost, ovo je veselje.
Papa Franjo je uputio apel uoči održavanja svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji. Sveti Otac ističe kako ta važna sportska manifestacija treba biti prigoda za susret, dijalog i bratstvo između različitih kultura i religija, potičući solidarnost i mir među narodima. A mi ostajemo uz temu nogometa. Održana je 15. katolička malonogometna liga, a titulu prvaka obranila je ekipa Župe Svetoga Ilije Stolac. Čestitamo i pogledajmo prilog. Polufinalne utakmice malonogometne završnice Crkve u Hrvata donijele su mnoga uzbuđenja. U prvoj utakmici polufinala između Župe Svetog Ilije iz Stoca i Župe Marije Pomoćnice iz Rijeke rezultat je bio 4:1. Iako rezultat govori da je to bila lagana pobjeda aktualnih prvaka, Riječani su pali tek u posljednjim minutama kada su primili dva pogotka. U drugom polufinalnom susretu ekipa Svetog Josipa Radnika iz Zadra bila je bolja od ekipe Svetog Josipa iz Dugog Rata s 3:1. Utakmica je bila borbena, ali su Zadarni pokazali zašto su u Osijek došli kao jedni od favorita. U utakmici za treće mjesto nije bilo napetosti. Ekipa Dugog Rata nije mogla parirati Riječanima, što zbog umora, što zbog činjenice da im nije branio vratar zbog ozljede. Zato su ih Riječani deklasirali rezultatom 6:1, a svih 6 golova zabio je jedan igrač, Edi Kurov. Pa evo utakmica za treće mjesto, kad je već sve, svi smo se opustili, umorni smo. Hvala Bogu, evo završilo je našu korist, prva liga. Kad izgubite u polufinalu, da nije se lako digniti i ići u utakmicu za treće mjesto. Ali evo čestitam momcima na osvojenom trećem mjestu. Zatim je uslijedilo veliko finale u kojem ekipe nisu razočarale. Isti protivnici su igrali u finalu i prošle godine u Mostaru. Ekipa iz Stoca povela u 10. minuti preko Josipa Boškovića nakon odbijanca. Mreže su mirovale do posljednje minute kada su Stočani povećali vodstvo na 2:0 efektnim golom Perića sa svoje polovice. A zatim su u idućem napadu Zadarni smanjili preko kolege na 2:1. No to je bio samo počasni pogodak. Na kraju je ekipa Svetog Ilije iz Stoca obranila naslov prvaka Crkve u Hrvata. Bilo je teže nego što smo mislili. Nije iskreno, branimo titulu. Kažu da je lakše osvojiti nego braniti. Evo, stvarno je. Ove godine 12 jednaki ekipa, niko nije imao ulogu favorita, možda su i nama davali, nismo je htjeli, ali evo, hajmo reći, opravdali smo je. Mi smo imali malo više sreće. Eto, Bog nagradi grada i mi smo opet pobjedili. Ja Osijek se jako svidio, organizacija je baš prekrasna i stvarno sam zahvalan svojim dečkima što smo ovo uspjeli. Čestitao bi dečkima na pobjedi, ovo već drugu godinu za redom da ispadamo od njih u finalu. Ali ipak mislim da je prevladalo iskustvo kod njih. Teško je bilo što sad reći na kraju ove utakmice. Puno emocija, puno truda je uloženo posljednjih godina, ne bili osvojili. Pobjednici su dostojanstveno proslavili naslov, iako su u KMNL-u svi pobjednici i nema poraženja. Idućeg jutra u Osječkoj konkatedrali Svetoga Petra i Pavla održana je sveta misa, dodijeljeni su pehari za treće, drugo i prvo mjesto, te za fair play, najboljeg strijelca, najboljeg igrača te vratara. Završena je 15. nacionalna završnica Katoličke malo nogometne lige. Mi kao organizatori možemo reći da smo doista zadovoljni, postigli smo veliki uspjeh. Podigli smo cijelu organizaciju na jednu zavidnu razinu. Laudato TV je dakle, dio cijele te organizacije. Sada je na Hrvatskoj biskupskoj konferenciji da definira u kojem pravcu će u budućnosti ovaj projekt ići. Katolička malonogometna liga spustila je zastor za ovu sezonu, ali već od jeseni počinje nova sezona i borba za plasman među najbolje katoličke ekipe Crkve u Hrvata, kako u sportskom, tako i u duhovnom smislu. Do tada od vas se pozdravljamo u sliku koja govori više od 1000 riječi.
Istekle su minute za ovotjednu emisiju Kerigma Vjera i djela. Novo druženje zakazujemo vam za 7 dana. Do tada želimo vam uspješan i blagoslovljen novi tjedan. Do gledanja.